kako će ti hladno tuširanje promijeniti život na Ja ove pozitivne navike što pričam u ovim videoklipovima sam tek uspio sa jednom pozitivnom navikom. Znači, navike pozitivne, oni će ti i pozitivne navike još donijeti u tvoj život. Ako skrenješ sa jednom, onda automatično većinom ide i druga, i treća, i četa, automatično. Tako je i negativno. Ako imaš negativne navike, onda automatično druge negativne navike će doći. Znači, ako bi imao prvu, na primjer, počneš, šta ja znam, gledati serije svaku večer jeste neki čips. Onda, kreneš da dan put pit. Onda, kreneš kad piješ, onda nekako i kombiniraš cigaru s tim. Onda kombiniraš i kavu, kombinaš ono, ono, ovo, onda krećeš se ma manje i tako većina ljudi živi, znači te negativne navike su inako puno lakše krenuti normalno, samo legneš i to počneš biti i jesti i tako dalje, ali te navike negativne <laughs> oni su očigledno u prvom koraku lakši. ali sve ostalo će ti biti teži u životu, to ti mogu obećati ako sa negativnim navikama kreneš to izgleda kao lakši život sjedit, gledati televiziju, jesti nešto previše i tako dalje ali to će ti cijeli život od... će ti biti teži zbog toga imat ćeš manje energije u svom životu manje ćeš uspjeti i u poslu ili u biznesu ili s neči, ili u zdravlju zdravlju će ti uh, lošije biti znači, ićeš u doktorima imat ćeš neke šta ja znam bezveze i bolestiš svak može neku bolest dobiti, najveći sportaš može dobiti bolus, bolest neku, ja, ako ima nesreće neke, ja, ali ali većina koja se koja zdravo živi, stvarno zdravo živi, dobre navike ima i to nije u nekom stresu nego je to jednostavno zato što hoće ta osoba to, onda je jednostavno statistični ćeš imati bolji energi, energetniji život nego ako bi drugčije živio ja sam obu dva života živio ja pio sam jedno vrijeme eto prije dvije godine otprilike oko skoro 100 kila i e, pio sam i, i jeo previše i nisam se krećao i tako dalje i te loše navike su bile integrisane ja sam imao i uspjeha uspjeha sa biznesom ja? ali to je bilo puno Puno energije sam morao tu i discipline tu trošiti da nekako taj uspjeh imam u tom biznesu. I morao sam neke substance uzimati što ja znam ili kavu piti ili nešto da mi dane to sa vani energije da to uspijem nekako. Znači, ali nije bilo u balancu. Život mi nije bilo u balancu bio. I te kad sam ove godine, početkom 2023. Kad sam krenuo ove godine sa dobrom navikom jednom, i to je jedna navika samo bila koja je, koja je dala impuls za sve ostale navike, to je bilo hladno tuširanje. I kad sam ove godine u januaru krenuo sa hladnim tuširanjem, onda je to bio užas, za čove Svako jutro staneš tu, gledaš onaj tuš i <laughs> pustiš skroz hladno i onda uđeš unutra polako i to i dan danas radim sada, cijelu godinu sam svako jutro hladno tuširao, ne samo hladno, nego počnem hladno se tuširati, onda, onda se toplo istuširam na kraju i onda je to, e, to je to. Ali, to, to, hladno tuširanje, ta disciplina onda ući u hladnu vodu, i ako ti je već možda hladno, ustao se, nije hladno, nije, nije svugdje toplo, možda u stanu, ustaneš se i onda ti nisi još skroz vruć i onda uđeš tako uhladan. Tuš, to za mozak je teška stvar ujutru. Ali ako to uspiješ, onda od dan put dobiješ neko, neko samouvjerenje. Znači, ne znam kako se kaže na našem, ono self-confidence na engleskom. Znači, to uvjerenje dobiješ u sebe da to možeš. Ja, to što je teško, uspio si. I dobiješ nekako i ponos na sebe. I to onda radiš jedno. Dva, tri dana, tjedan dana, dva tjedna. Oni osjećaš, tako sam ja osjećao energiju jedno i dan danas, to hladno tuširanje koje ima, to je ekstra. Znači, tu energiju koju dobiješ, to je jedna stvar, druga stvar je dopamin. Dopamin, hormon onaj, um, dopamin, to, to dobiješ automatično čim prestaneš sa hladnom tušom. Ne odmah kad se hladno tuširaš, to nemaš nikako dopamina u sebi, nego to je borba za tijelo u tom momentu. Ali poslije toga, hormoni, dopamin, to sve izlazi i vidjet ćeš kako si sretan. Ja? kako ćeš biti sretan. Znači, to je jedan veliki benefit od toga. Znači, energiju imaš, dopamin dobiješ i pogotovo budan si, odmah si budan. Znači, ne treba ti kava nikakva, nego jednostavno hladna voda preko cijelog tvojeg tijela, odmah si budan, ne treba ti ništa drugo. E, eh, to je veliki benefit bio. I to kad sam krenuo, jedan put sam imao energije i, i volje više rad. Znači, više, jednu, o, jednu dodatnu pozitivnu naviku integrisati. I onda sam integriso i sport malo intenzivnije. Ono polako. I onda sam malo smanjio i piće. I onda sam malo nekako i počeo gledati na jelo i prehran. Znači, to svaka navika korak po korak tu ulazi u tvoj život. Ako hoćeš jednu knjigu čitati što ti može promijeniti cijeli život, onda čitaj Atomic Habits. Tako se zove Atomic Habits. Možda ćemo ovdje pokazati, ovdje negdje tu, screenshot ili nešto knjigu. Um, ali taj Atomic Habits to priča o tome kako ti možeš pozitivne navike u tvoj život integrisati i to lako, relativno lagano. Ja, ove navike, sve što imam danas i kako sada živim svoj dan, to je sve relativno lagano. Meni ne treba više disciplina za taj sport ili za hladno tuširanje ili za dobro jelo. Ne trebam disciplina, nego je to jednostavno u sistemu mom sad unutra, to je kao da pereš zube. Normalno, ja. I to kreće sa jednom navikom druga, treća, četa i tako i dalje. Znači, ja želim sve najbolje na tvom putu, kreni ti sa jednom dobrom navikom, vidjet ćeš kako će tvoj pozitivni ostali navike u tvoj život integrisati i kako će ti tvoj život biti bolji. Ja. Ako hoćeš možeš doli komentirati koje ti navike si u svom životu integrisuo, koje su tebi pomogle da bolji život živiš i um, rado bi to učito. Ajde, čujemo se, sve najbolje i ćao.